Dobrodošli u novi video. Danas vas vodim u jedno malo, ali zanimljivo selo u opštini Vareš, u srcu Bosne i Hercegovine. Selo Kopijari, koje je godinama bilo zaboravljeno i napušteno. Naša baš stara prezimena ovdje su odavde potiču, recimo kao što je moje prezime Subašić. Blizu 40 godina boravka u Švicarskoj, sad sam tu, boravim evo veći dio vremena ovdje u svom selu. Kopijari, kao i mnoga druga sela u Bosni i Hercegovini, imaju bogatu historiju. Ovo selo je nastalo prije mnogo decenija, možda i vijekova, ali u prošlosti je bilo poznato po svojoj blizini rudarskih naselja Vareša. Kao i mnoga ruralna naselja u ovom regionu, Kopijari su se oslanjali na rudarstvo, poljoprivredu, stočarstvo za svoj opstanak. Vareš grad, nedaleko od Kopijara, bio je poznat po rudnicima, a u nekim periodima mještani Kopijara su se bavili i rudarskim radom. I evo nas, trenutno se nalazimo u selu Kopijari, opština Vareš. Imamo jedinog stanovnika iz ovog sela, hajde da kažemo da ima švicarski pogled u Bosni i Hercegovini. Pogledajte iza njega kako to sve izgleda. I za početak će nam se predstaviti i reći će nam malo nešto više o ovom selu, gdje se to mi tačno nalazimo i kako je živjeti sam u ovom selu. Pa za početak izvolite. Evo ovako, ja sam Viktor Subašić, ko me zna, ko ne zna, jel? Ovdje sam rođen prije 57 godina, eto. Selo se nalazi, kao što rekoste, Kopijari, nalazi se na granici općine Kakanj, a ovamo s ove strane je Vareš, kao što vidite ovu stranu. I tako evo do... Što se kaže, tu sam niko i poniko i evo nakon, kako bih rekao, blizu 40 godina boravka u Švicarskoj, sad sam tu, boravim evo veći dio vremena ovdje u svom selu. I pravo da vam kažem da se tu nekako osjećam najbolje i u skorije vrijeme evo nadam se da ću isto da će i supruga tu doći i da će nas biti više tu i tako. A evo kao što vidite ispod mene ovdje dolje imamo isto komšije i susjede i oni su isto napravili ovih dana, baš čujem trebaju isto oni doći tu i tako. Ova kuća je ispod vas. Evo ovo dolje kao što vidite, da. Koliko je stanovnika ovdje živjelo, ajde da kažemo, prije rata? Evo ovako, prije rata znači ovdje je bilo 39 kuća. Da. E sad, stanovnika ne mogu vam baš precizno reći, ali bilo je to otprilike u gotovo svakoj kući bilo je 5-6 osoba, tako otprilike možete sada pretpostaviti sračunati koliko je to bilo svijeta, jel? A čime se narod ovdje bavio? Gdje su radili? Pa, do rata, kako bi rekao, mi nismo imali ovaj put, kao što ste vi sad došli ovim putem. Da. Ovaj put nekako je probijen tek 91. mislim nešto tako, 91. na 92. tako nešto. A do rata, znači nismo imali puta, sve vam je bilo na konja. Sa ove vareške strane i dole sa kakanjske strane isto, znači otprilike tu je bila razdaljina ista, jel, tako da je to bilo malo teško ovdje bilo za život. A jedan dio ljudi je radio recimo u općini Vareš, tamo većina željezara i tako je bilo još ti koje su bile firme. Onda jedan dio radio je dole po rudniku, ovaj dio kakanski. Ja sam recimo osobno radio u rudniku u Haljnićima. A nisam dugo radio, dok nisam otišao u Švicarsku, radio sam neke 2,5 godine i tako dok nisam to otišao u vojsku, poslije vojske više nisam ni išao ni raditi tu, otišao sam za Švicu i tako eto. Gde mi recite ovo sada, koliko ste vi udaljeni od Kaknja, a koliko od Vareša? Po nekoj procjeni
aj sad ovaj put nešto što su skratili malo ovo gore preko Smreke, možda nešto kraće, ali koliko znam prije da je bilo nešto odavde oko 22 km, baš odavde. A do Kaknja mislim nekih, pa slagaću 17-18 km, tako da je bliže Kakanj. Dok recimo mi smo, evo ja osobno sam recimo više orijentiran prema Kaknju. Evo, mada sam danas evo baš bio u Varešu, nešto smo oko ovoga puta. Kao što ste vidjeli, put je u veoma lošem stanju, pa nešto pokušavamo vam sa predsjednikom mjesne zajednice Đevadom Numanovićem iz Mijakovića. Pa eto, nešto sad pokušavamo, bili smo i kod ministra Šabanija, pa dobili smo neka obećanja, pa evo sad to sve nešto i bi i ne bi, klibavo, što se kaže, na staklenim nogama, ali evo pokušavamo, ne bi šta uspjeli da to bar ovaj put... Ja mislim da ovo mjesto zaslužuje taj dio puta zato što je kraljevski grad Bobovac dole ispod neka 3-4 km odavde. Tako je, baš i puno turista baš ima ovdje. Slažem se sa vama u potpunosti i moje neko mišljenje iz moga, recimo, iskustva, iz moga života, kažem, proveo sam eto blizu 40 godina u Švicarskoj, da je recimo jedan Bobovac Švicarskoj recimo, pa mi bi ovdje imali i žičare, mi bi ovdje imali hotele, mi bi ovdje imali restorane, mi bi ovdje bili druga Švicarska, razumijete? Međutim, evo šta se kod nas ovdje dešava, ja jedino što vidim, ovi kad spominju Bobovac, dođu koje kakve tamo predizborne skupove prave, te Bobovac, oltar domovine, spominju ovo, ono, i dok ode sa Bobovca zaboravio da je bio na njemu i tako to. A ljudi koji ostaju ovdje, oni se bore za stvarno. Evo, vidjeli ste, a čuli ste vjerojatno dole od komšija kakav je put tu u zimu, šta je bilo ove recimo zime, kakvih problema, sve i ono, mislim, katastrofa, stvarno put je sada u najlošijem stanju, evo, baš sada ne znam šta bi vam rekao, sami ste prošli putem pa mogli ste se i sami uvjeriti. Da, sve sam vidio. Da. Ovdje će nam Viktor sada zasvirati nešto. Dok je selo nekada bilo puno života, danas je prepoznatljivo po svom mirnom okruženju, gdje većinu dana provode stariji mještani koji dalje nastoje očuvati tradiciju i običaje svog kraja. Naša baš stara prezimena ovdje su odavde potiču, recimo kao što je moje prezime Subašić, onda ima Andrića, ima Šipića, ima Teševčića, ima Topalovića, Kovačevića, Kalfića. Nadam se ako nekog zaboravim da mi se neće moji susjedi naljutiti. Bilo je tu i Topalovića i Markanovića i tako bilo je dosta prezimena. Mislim da je jedno od manjih sela da nema puno, da ima baš puno prezimena u selu. A vidim da ste isto vezano aktivni za ovo selo. Ovdje gore ste iznad napravili isto objekat koji postoji. Tu se održavaju razne manifestacije, sve. Ja koliko znam ovdje, ali ja često prolazim sa motorom, tako da poznajem dobro ovaj teren. Pa evo, kao što ste mogli vidjeti, da, na moju inicijativu i inicijativu moje braće, došli smo eto na ideju, pošto se mi već zadnji 17-18 godina okupljamo, tu dođu komšije od dijaspora i razumijete od svakle i budemo u groblju, tamo bude misa i onda poslije misije dođemo gore, sjedemo tu a mislim ovako inače izletište napravljeno je za otvorenoga tipa, u svaka doba može svako ući, skloniti se od kiše, kako bi rekao, od sunca i tako, eto, kao što ste i vidjeli sami. Da.
Recite ovo vaše prezime Subašić, ja koliko znam tamo u Klancu isto ima Subašića. Jel to isto prezime? To su rođaci i odavde su njihovi preci saselili. Recimo ovdje dolje u Ratnju, isto selo se zove Ratanj, ima Šipić, ima isto Subašića i dolje, Andrića isto ima, ali svi oni vuku korijene odavde iz Kopjara. Bar tako sam ja, koliko sam ja informisan i koliko sam upoznat. Da. Jel znate koliko je staro otprilike selo, s tim da se nalazi u blizini kraljevskog grada Bobovca i samim time ljudi su u to vrijeme na ovim teritorijama ovdje prolazili. Da. Jel imate neke podatke vezano za te stvari? Vjerujte, nisam vam ja baš adekvatna osoba što se kaže da vam mogu sad ja to ići u povijest, kako šta, ali znam recimo za vrijeme evo Bobovca, dok Bobovac nije pao, da su govorili da se ovo selo zove da su se ovdje kao pravila koplja, vojska tada koja je bila. Potom je kao da su, opet se onda čuo neke druge nazive, dole mi je govorio jedan gvardijan u crkvi, da su se prije kao zvali Glumčići, kao. Isto da ima to nekad kao davno, a ja ne mogu vam baš kazati sada 100%, ali eto, znači datira od tada, vjerojatno i prije su tu ljudi živjeli, ili... Da, jel mi možete objasniti sada ovdje teritoriju gledateljima otprilike da znaju gdje se selo nalazi po ovim kotama, sada da mi pokaže tamo rukom? Evo sad kao što gledate, znači tamo ova kota, ovo gore mi zovemo Poljice. Znači, odmah dolje sa ove druge strane vam je Vareš. Otprilike u ovoj visini ovdje, gdje smo mi sada. Kad bi jedan tunel ravno tako probili, ja mislim da bi izbili u Vareš dolje. Onda tamo malo dalje ima planinarski dom Perun, vjerojatno ste to čuli. Onda ovamo desno se zovu ova gore brda Liješnica. Ona su poznata po kraljica Katarina kad je tu bila i ona kad je kao odlazila, najviše će kao žaliti pšenice sa Liješnice, pastrmke iz Bukovice i gore vode sa Radakovice, razumijete? To je iznad Borovice, ovdje gore možete pogledati, evo tu se gore nalazi župa, Borovica i crkva i vidi se od gore i ta stijena i Radakova, kako je zovu ta stijena i tu je ta i voda i tu, eto. Ovdje preko puta Dragovsko brdo? To ovamo je Dragovsko brdo, znači ovamo lijevo gore, sad tamo kod onih stijena što vidite, tamo vam je Osredak, mjesto se zove. E sad kad bi išli ovamo skroz lijevo još, vidite gore crkvu, Borovičku, Gornja Borovica, to je ovdje dolje u rijeci je Donja Borovica. Da. Da. A znači između ovog sela u Kotlini dole protječe rijeka Bukovica, da se zove. Ona se ulijeva, gdje se ulijeva ona? Pa ona se ulijeva u Bosnu, dole u Trstionica, spajaju se ova iz Lipnice i ova Trstionica i onda ide dolje u Bosnu i eto. Hvala vam puno, ja vam želim sve najbolje ovdje, da što više vremena, ako se dobro baš toliko osjećate, koliko pričate i ukoliko ste došli iz Švicarske, znači da vam je puno bolje ovdje. Ja vam želim sve najbolje. Eto, hvala vam puno, evo, mogli ste, već kad ste ovako navratili slučajno, drago mi je da smo se upoznali i vidjeli, pa nadam se neće zadnji puta biti. Neće sigurno. Da, evo, lijepo, pozdravio bi sve redom. Kogod bude gledao, eto, moje Kopjarčane i tu susjede i sve redom i tako.